Dodjelom nagrada za najbolje na konkursu za najkreativnije knjige, kao i prodajnom izložbom odabranih naslova, Opća biblioteka Maglaj obilježava oktobar, mjesec knjige. Večeras u Maglaju gostuje i istaknuti bosansko-hercegovački književnik Dževad Karahasan. Na različite načine kod djece i omladine pokušava se probuditi ljubav prema knjizi i pisanoj riječi. U biblioteci to već duže vrijeme rade prigodnim konkursima, a takav je bio i posljednji za izbor najkreativnije knjige. Učenici osnovnih škola uradili su jako puno lijepih, neobičnih i maštovitih knjiga, pa je bilo teško izabrati one najbolje. Pravili su knjige kojima su stranice bile od drveta ili platna sa svjetlećim ili zvučnim efektima. Svi učesnici na konkursu dobili su zahvalnice, a 2 kolektivne nagrade pripale su učenicima drugog 2 razreda Prve osnovne škole Maglaj i 5. B osnovne škole Maglaj. U kategoriji individualnih radova dodijeljene su 3 nagrade i to Jasmini Čatić, Adni Međić i Admiru Veliću. Nagrade najboljima uručio je Mirsad Mahmutagić, općinski načelnik, koji je djeci poručio da budu dobri učenici, zdravi i veseli. Pa ja sam uzeo svesku, običnu malu svesku tvrdih korica, na nju sam zalijepio bateriju malu, svjetlo i prekidač motorča. Šta je to? Pa napravio sam kad okrenete jedan prekidač upali se svjetlo, a kad okrenete drugi prekidač upali se motorč, to jest okreće se. Knjiga? Nakti se. Ispred biblioteke postavljen je prodajni štand na kojem se mogu kupiti izdanja po popularnim cijenama. Sav novac usmjerit će se u nabavku nedostajućih izdanja lektire za učenike osnovnih i srednjih škola. Pošto je mjesec oktobar, mjesec knjige, u cijelom svijetu, a tako i u našoj zemlji, obilježava se na jedan poseban način. Naravno, svrha je propagiranje knjige, obrazovanja i njena bitnost u svakodnevnom životu. Tom prilikom smo i mi napravili i prodajnu izložbu i nije samo to naravno. U ovom mjesecu su i književne večeri, zatim imamo i posjete osnovaca i srednjoškolaca i svaki dan je poseban, zabavan i samo sa jednim ciljem da je knjiga i čitanje na prvom mjestu. Cijena je prilagođena? Jeste, cijene su prilagođene našim sugrađanima. Naravno, kad mi uspijemo prodati te knjige, onda nabavimo knjige koje mi nemamo. To su mahom, znači nabavimo lektirsku građu. Tako da nam dobro dođe ako prodamo ove knjige koje imamo više primjeraka. Program dodjele nagrada sa svojim igrokazima, pjesmama i plesom upotpunili su učenici drugog 2 razreda Prve osnovne škole sa nastavnicom Edinom Međić te učenici 5. B osnovne škole Maglaj sa učiteljicom Almom Pašić.